Kojih smo birali srcem. Ali prvo i najvažnije. Ovdje smo zbog onog najvrijednijeg što jedna zemlja ima. A to su sva naša djeca. Mi, odrasli, dužni smo ih zaštititi, pružiti im bezbrižno, sretno, zdravo djetinjstvo. Dužni smo im pružiti odgoj, obrazovanje i sigurnost. A što mi činimo? Što Hrvatska čini? Ništa. Ili vrlo malo. Dopuštamo da nam djeca nemaju vrtiće. Dopuštamo da nam djeca koja jesu u vrtićima borave nagurana u male i neprimjerene prostore, potkrovlja, podrume, tavane, hodnike, spremišta, vešeraje. Dvorane smo pretvorili u sobe. Država, gradovi i općine pišu divna izvješća o našem radu. A na svoje ulaze postavljaju table prijateljstva sa djecom. Hvale se kvalitetom ranog odgoja i obrazovanja. Obrazovanja u koje ne ulažu, koje ne razumiju i za koje ih nije briga.